Pored ionako lošeg stanja u hrvatskoj poljoprivredi, dodatni problem čine neriješeni problemi oko zemljišne politike. Iz Hrvatske poljoprivredne komore stižu negativne reakcije na najavljenu kupnju velikog poljoprivrednog zemljišta od 10.000 hektara od strane stranog investitora. Ne slažu se s tom namjerom hrvatskih vlasti da tako velika površina zemljišnog posjeda ode u ruke strancu. Nažalost, to je samo još jedna od takvih vijesti koji su u ovoj našoj poljoprivredi i u našoj državi žalosne i koje ne obećavaju. Mi smo puno očekivali od nove vlade, također i premijera kao prvog čovjeka vlade, a ovo sada što je izjavljeno, znači 10.000 hektara u Vukovarsko-srijemskoj županiji prvoklasne zemlje, u odnosu na nas, poljoprivrednike u Slavoniji, obrtnike, OPG, koji nismo riješili 60% zemlje. Znači 60% zemlje nije riješeno. Dok su velike korporacije svoje zemljište riješili 100%, zakon o poljoprivrednom zemljištu se ne mijenja i sad još dobijem ovakvu vijest, 10.000 hektara, a kome da se da ako nije zadovoljen onaj domaći čovjek. Naprotiv, poručuju kako se trebaju štititi interesi hrvatske poljoprivrede i hrvatskog seljaka, najavljuju da će se boriti za interese domaćih proizvođača. Istovremeno, seljaci su ogorčeni zbog lošeg raspolaganja državnim zemljištem, kojeg ima jako puno, koje nije stavljeno u funkciju, odnosno koje se ne obrađuje, već je zapušteno te na njemu raste korov, ističu iz komore. Hrvatska poljoprivredna komora na prvom mjestu stavila rješenje poljoprivrednog zemljišta. Evo, konkretno naša Brodsko-posavska županija od 105.000 hektara moguće korisnog zemljišta, što sam često govorio, danas ima 38.000 hektara nerešenog zemljišta, zapuštenog, znači koje nije u funkciji, od toga ima preko 12.000 državnog poljoprivrednog zemljišta. Znači mi kao komora dajemo predloge, ako je znači šikara, ako su čestice male do 1 hektara, što je bilo po zakonu, a nije riješeno, nema nijednog razloga da se ne reši. Znači, nema političke volje. Mi kao Hrvatska poljoprivredna komora maksimalno već smo se aktivirali i već smo poduzeli odgovarajuće korake i mjere koje su u našoj mogućnosti i sigurno nećemo to gledati skršene ruku. Razočarani su nerješavanjem problema i izostankom političke volje. Smatraju kako bi politika trebala više brinuti o hrvatskom seljaku, kako bi mogao pokriti svoje troškove i dostojno živjeti od svoga rada. Znači, nije cilj da se riješi. Znači, mi moramo politički donijeti jednu volju. Da li želimo da ta naša zapuštena sela i gdje su šikare, da se to znači, nađe vlasnik, da se to iskrči, da se to obrađuje. Znači, još onoliko malo, koliko ima poljoprivrede, koliko ostalo u našim selima, pa to se treba pomoći i spasiti te ljude. A mi imamo predloge i nudimo rješenja i vrlo, vrlo, mislim, ne bi trebalo biti veliki problema samo ako je politička volja. Očito da se to čuva kao za ovo sad što je naš premijer izjavio 10.000 hektara da dođu neki strani i neki investitori. Ma nijedan investitor ni bolji nego domaći čovjek kojim je u krvi proizvodnja, kojim je u krvi poljoprivreda, koji zna raditi, koji se dokazao da radi. Jer danas nakon 25 godina na hrvatskom selu koji je opstao u ovim uvjetima, to je sigurno sposoban i vrijedan, nijedan strani investitor nije niti sposobniji niti vredniji od nas. Komora se izborila da se najavljeno umanjenje proračuna za poljoprivredu ne odrazi negativno na poljoprivredne proizvođače. Osim problema sa zakupom poljoprivrednog zemljišta, postoji niz drugih, kao što je tržišni plasman proizvoda i sustav kontrole kvalitete proizvoda, a što se uglavnom odnosi na uvozni lobi. Najavljeno umanjenje proračuna, mi kao komora smo se maksimalno aktivirali i znači mi smo se izborili da se ne smanjuje taj poticaj u hrvatsku poljoprivredu. Znači hrvatski poljoprivrednik danas kad je na koljenima, u zadnjih 25 godina nikad tako nije bilo teška situacija. Znači, mi smo se izborili da se ne umanjuje taj proračun i znači to je jedna pozitivna stvar. Ali nije problem znači u našoj poljoprivredi poticaj. Kod nas je neusporedivo veći problem plasman naših proizvoda, naplata naših proizvoda, cijena naših proizvoda. Mi nismo socijala, niti smo prosjaci. Znači, mi živimo od stvaranja novih vrednosti. Znači, mi proizvodimo i želimo plasirati svoje kvalitetne proizvode na tržište da normalno živimo od toga. E, tu je zakazala politika, a posebno zadnje 4 godine. Poljoprivrednici iščekuju isplatu poticaja kako bi imali dovoljno sredstava za troškove sjetve, dok isto tako u komori upozoravaju na problem zloporabe poticaja. Ministar je direktno sam rekao da će poticaj u punom iznosu biti isplaćen od 4. travnja do 15. travnja. Čujte, to je velika stvar za poljoprivrednu proizvodnju. Danas, mi smo danas, znači 5.
5. Znači, travnja smo krenuli u proljetnu sjetu i ne samo mi, znači svi poljoprivrednici, zato što je lijepo vrijeme i uvjeti su za sjetu i pripremu idealni i znači sigurno da puno znači, jer veliko su izdaci, čujte, ima ljudi da nema kune za litru nafte da kupi. Znači taj poticaj će sigurno dobro doći, iako to ne bi trebalo biti toliko. Ma ja ovdje isto moram reći, gledajte, veliki postotak poticaja se dijeli bez pokrića. Dopredsjednik Vrakić ističe potrebu obveznog plaćanja članarine za sve članove komore, jer su sredstva nužna za djelotvorni rad ove ustanove. Mi moramo imati novaca. I 2-3 puta to ide se mjesečno. Znači nisu to neke veliki novci, ali se mora, znači kako se financira, na koji način. I ovom ministru i kompletnom ekipu u Ministarstvu poljoprivrede to smo insistirali i ovaj tjedan baš očekujemo odgovore na koji način, znači da se financira i organizira Hrvatska poljoprivredna komora i na koji način, znači da ovo kako se govori nekoliko godina da ima 170 ili 190 tisuća OPG-a, da, to je registrirano u upisniku, ali nas nema 50 tisuća. Znači, aktivnih poljoprivrednika kojim je egzistencija poljoprivreda, oni su nositelji hrvatske poljoprivrede. I na njih se mora računati i oni bi morali biti obvezni članovi, jer Hrvatska poljoprivredna komora brani interese svih proizvođača. Znači, i oni mali, i veliki, i srednji. I sigurno da oni svi koji žive od poljoprivrede imaju tako i takvog interesa da plate tu poljoprivrednu komoru, jer to nije razbacivanje novaca. To je sigurno kvalitetu uložena sredstva. U komori kažu da su u ministarstvu upoznati sa problemima koji muče hrvatskog poljoprivrednika, kako ratara, tako i mljekara, a od nove vlasti očekuju njihovo rješavanje. Napominju kako će i dalje vršiti pritisak na vlast dok se ne izbore za bolje sutra.